vikendice gospodina Barbarića, međutim čini se da to baš i ne ide ritmom kako je to zamišljeno. Što to zapravo znači za vašu stranku u ovom trenutku? Je li Barbarić, to je već pitanje koje stalno ponavljamo, ali moramo i sad, je li on i dalje opterećenje za HDZ? Kakav je njegov status unutar stranke? Pa o tome je već toliko toga rečeno da stvarno nemam što novo za dodati. Vidio sam da je osobno počeo rušiti taj objekt, šteta da je došlo do te faze, da se to nije završilo ranije, ali evo, tu smo gdje smo. Ne bih rekao da je to povezano sa odgovornošću Hrvatske demokratske zajednice, ovdje se radi o osobnom propustu, osobnoj grešci i čovjek očito zbog toga i plaća određenu cijenu. Čuli smo malo prije Doniju Koguljeviću, gospodina Čačića koji kaže, ističući činjenicu, da nema baš mnogo slučajeva da DORH podiže ili priprema optužnicu protiv nekoga zbog bespravne gradnje, da je zapravo riječ o tome da je DORH instrumentaliziran ovdje, da je to iskorišteno kao alibi da se Barbarića u ovom trenutku smijeni prije nego na red dođu neke teže teme. Pa ne znam otkuda kolegi Čačiću ta saznanja, te spoznaje, to je neka njegova slobodna interpretacija. Meni se čini da su institucije ovdje radile posao onako kako treba i Državni inspektorat, sada DORH i svi oni koji se time bave. Dakle, nisam tu toliko stručan kao mudri gospodin Čačić, pa nemam šta posebno za dodati. Ali ipak je činjenica da DORH u pravilu ne podiže kaznene prijave zbog takvih slučajeva, inspektorat djeluje, a pravosuđe ne djeluje. Kako to da sad pa ne mogu slučaju to. Barbarića ipak djeluje? Ja zaista to ne mogu komentirati, sami ste rekli u pravilu da ne podiže, nisam baš stručnjak za to kada DORH podiže kaznene prijave, kada je u pitanju bespravna gradnja. Ili čudno? Dakle, pa ne znam što bi bilo čudno. Ako neko nije ispoštovao zakon, ako neko ima već penale koji je propisao Državni inspektorat, onda je vjerojatno to neka logika koja se dalje događa. Ja ne znam otkuda gospodinu Čačiću takve spoznaje i ne znam jeste li provjerili to što on govori, je li to točno ili nije. Ne možemo provjeriti je točno, ali imamo činjenicu da nemamo slučajeve da DORH u takvim slučajima dio. A kako to znate? A toliko pratimo slučaje. Pa sad da baš znamo da li DORH podiže kaznene prijave u slučaju bespravne gradnje, pa ima bespravne gradnje koja nije povezana samo sa javnim osobama. Ima je sasvim sigurno mnogo i kakva je tu točna procedura, stvarno vam ne znam.